Artemidin hram u Efezu. Na području današnje Turske stajao je drevni Artemidin hram, koji je sagrađen u čast olimpijske božice lova. Međutim, trebalo je nekoliko pokušaja, prije nego što je hram postao ono što se u Antipaterovim pjesmama spominje kao svjetsko čudo, nakon razaranja, obnove i nekoliko stotina godina, konačno je stao najveći hram svog vremena. Područje hrama bilo je preko 8000 četvornih metara, 127 stupova visokih 18 metara i golem kameni krov činili su zgradu, koja je zaista bila dostojna božice. Čačenica u Ucatanu. Povijest Meksika zanimljiva je koliko i raznolika. Čačenica, veliki grad Maja, bio je jedan od najvećih trgovačkih centara Maja i sada se može istražiti u džungli. Struktura je još impresivnija kada stojite ispred nje. Iznad svega, mnogi mitovi koji se isprepliču oko kulture Maja izazivaju drhtaj niz kralježnicu. Ako budete imali sreće stati ispred ovog fascinantnog dijelića povijesti, nikada nećete zaboraviti iskustvo. Đavolji bazen, Viktorini slapovi, Zambija. Točno na rubu Viktorinih slapova nalazi se takozvani Đavolji bazen, a njegovo ime čini ono što obećava. Iza bazena od prirodnog kamena, vodopadi uranjaju 110 metara u dubinu. Zbog toga bazen možete posjetiti samo tijekom sušne sezone između rujna i prosinca. Ali čak i tada, budite oprezni. Zato se kupajte samo u jednom od vođenih tura u Đavoljeme bazenu. Na jednoj od tura po Africi možete doživjeti Viktorine slapove izbliza. Planina Fuji, Japan. Uzdiže se iznad sela, jezera i mora obrubljenih šumama. Ljepota planine dugo je bila izvor inspiracije za umjetnike i pjesnike i učinila je vulkan mjestom hodočašća. Fuji je prisutan u japanskoj umjetnosti od 11. stoljeća, ali zahvaljujući drvorezima iz 19. stoljeća, planina visoka 3776 metara postala je međunarodni simbol Japana. Hodočasničke rute i kraterska svetišta nalaze se na gornjih 1500 metara. U podnožju planine nalaze se svetišta Sengenjinja, oši lože i sve te strukture drveća Leir, jezera, izvori i vodopadi. Kameni grad Petra. Stjenoviti grad Petra u današnjem Jordanu impresionira svojim građevinama uklesanim izravno u stijenu i pročeljima visokim do 40 metara. Korijeni grada Petra sežu u 9000 godina prije Krista. Danas je to jedna od najposjećenijih turističkih atrakcija na Bliskom istoku. Da biste došli do crvenih svjetlucavih kamenih spomenika, prvo morate prijeći Schlick Tilesi. Na najužem mjestu široka je samo 2 metra stijene klanca uzdižu se i do 100 metra u zrak. Koloseum u Rimu. U središtu Rima nalazi se svjetski poznati Koloseum, jedna od najposjećenijih građevina na svijetu. Ruševine nekadašnjeg amfiteatra i danas odišu impresivnim sjajem, gotovo 2000 godina nakon što je izgrađen. Iznutra imate dobar pogled na izložene katakombe. Čak i ako su u velikoj mjeri uništeni, još uvijek možete osjetiti nešto od napetosti, od straha koji su gladijatori morali osjećati tada prije nego što su zakoračili u arenu pred očima ljudi. Grad Inka Machu Picchu. Grad u oblacima, koji su Inke stvorili u Andama oko 1440. godine, danas je vrlo popularno turističko odredište u Peru. Nije ni čudo, jer ovdje, na nadmorskoj visini od 2350 metara, posjetitelji mogu iz prve ruke doživjeti kako su živjeli stanovnici Enda. Posjetitelji ovo mjesto nazivaju čarobnim. Planina Tijani u Kini. Ove planine su karakteristične za fantazijski stil gdje se radnja odvija na dalekom planetu neistraženom. Ali planine Tijani su apsolutno stvarne i nalaze se u kineskoj pokrajini Hunan. Ogromni mramorni tornjevi uzdižu se stotinjak metara prema nebu. Posjetitelji mogu uzeti žičaru kako bi vidjeli sva ova čuda izbliza. Rijeka Li, Kina. Rijeka Li u blizini Gulina u južnoj Kini nudi fantastično lijep i mistični krajolik slikovnica.
Obrubljen bezbrojnim planinskim čunjevima, u kojima se uglavnom visi magla, nudi jedinstveni mističan pejzažni motiv, koji je ovjekovječen i na novčanici od 20 juana. Najljepši dio rijeke je između Andija i Ingepeinga. Najbolje vrijeme putovanja je proljeće i jesen. Kineski zid. Impozantna i impresivna, najveća građevina na svijetu vijuga kroz Kinu u dužini od preko 21 tisuća kilometara. Dok je ogromni zid nekada služio kao zaštita od neprijatelja, danas je popularno mjesto za razgledavanje na kojem se susreću ljudi iz cijelog svijeta. Kineski zid danas je jedna od najposjećenijih građevina na svijetu. Slana pustinja sela De Uni, Bolivija. Uz ovaj izvanredni prizor razmaženi ste izborom. Ili ćete posjetiti najveću slanu pustinju na svijetu od srpnja do rujna, ili ćete čekati do kišne sezone i na istom mjestu pronaći najveće ogledalo na svijetu. Ovo nekadašnje slano jezero tada se napuni s nekoliko centimetara vode i tako dolazi do spektakularnih ocjeja. Najbolji način da istražite sela De Uni je pridružiti se obilasku iz La Paza. Pažnja, ne zaboravite sunčane naočale i kremu za sunčanje s visokim zaštitnim faktorom, jer bijela sol ima isti učinak kao snijeg. Tunel Glicini je u Japanu. Želite li zakoračiti u prekrasnu romantičnu bajku? Zatim idite u Japan da vidite tunele Wisteria u Kaveći Fujiju. Preko 20 vrsta cvijeća glicinije raste u parku i može se vidjeti u svom sjaju kada hodate kroz ovaj čarobni tunel. Nije iznenađujuće da se najljepši vrtovi na svijetu mogu pronaći upravo u Japanu. Kultura briga o biljkama tamo je na vrlo visokoj razini. Kip Krista Otkupitelja u Riju. 32 metara visok kip Otkupitelja predstavlja Rio de Janeiro kao niti jedna druga zgrada. Njegove ispružene ruke kao da grle grad. Oni koji su se popeli na planinu Corcovado visoku 700 metara bit će nagrađeni svjetskim čudom i jedinstvenim pogledom na Rio de Janeiro. U podnožju kipa nalazi se i mala kapelica. Sunčeve zrake pri zalasku sunca prodiru u špilju pod pravim kutom, kako bi osvijetlile ovo područje leda, čineći ga poput jantara. Kuća na Drini. Kuća na reci Drini pruža uvid u ljepotu nacionalnog parka Tara. Ovaj nacionalni park u utrci je za željnu zaštitu za koju ga je UNESCO uvrstio u uži izbor. Nacionalni park Tara prostire se gustim, prodornim šumama i vijugavim vapnenačkim planinama. Gornji dijelovi rijeke stvorili su kanjone koji doprinose avanturističkim potrebama turista kao što su planinarenje, plivanje ili vožnja kajakom u ovim zadivljujućim udaljenim područjima zapadne Srbije. Taj Mahal u Indiji. Taj Mahal je jedinstven simbol ljubavi. Impresivni mozolej u Indiji jednom je izgradio Mogal Shah Jahan za svoju suprugu. Ovdje je tugovao nakon njezine smrti, a bijela zgrada i danas je simbol ljubavi. Mogu vas uvjeriti da će čak i antiromantičari među vama biti obuzeti nečim možda najslavnijim svjetskim čudom. Šta li me čeka sutra? Saznajte šta vas sutra očekuje. Izađite u susret sudbini. Astrohiromant Branko Životin.